Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U prvom tjednu ožujka policija je na brodsko-posavskim cestama evidentirala više od 500 prometnih prekršaja. U redovitoj kontroli prometa u nedjelju navečer u Orijovcu policajci su zaustavili 29-godišnjeg vozača koji nije imao vozačku dozvolu, ali je zato imao 1,8 promila alkohola u organizmu. I to mu nije prvi put, pa je na licu mjesta uhvaćen i odveden u policijsku postaju. Dobio je jednu od najvećih izrečenih novčanih kazni u posljednje vrijeme na području Brodsko-posavske policijske uprave. 9. ožujka u 9 sati i 45 minuta 29-godišnji vozač je doveden na općinski sud u Slavonskom Brodu gdje je proveden prekršajni postupak kojim je proglašen krivim te mu je izrečena kazna zatvora od 30 dana uz primjenu uvjetne osude na 9 mjeseci, zaštitna mjera zabrane upravljanja motornim vozilom B kategorije u trajanju od 12 mjeseci te novčana kazna u iznosu od 21.800 kuna. On je već bio kažnjavan dva puta, ovo je treći puta uhvaćen u počinjenju istog prometnog prekršaja. Mislim da se radi ovdje, to mogu provjeriti o alkoholu i vjerojatno vožnja pod zabranom, znači dok mu je izrečena zaštitna mjera. Izgraditi svijest stanovnika o važnosti odgovornog postupanja s komunalnim otpadom cilj je projekta koji je u listopadu 2018. godine započela provoditi općina Donji Andrijevci u suradnji s općinama Garčin, Gundinci, Sikirevci, Slavonski Šamac, Velika Kopanica i Vrpolje. Riječ je o projektu Vastum Separata vrijednom više od 500.000 kuna, a traje sve do lipnja ove godine. S više od 420.000 projekt sufinancira Europska unija iz kohezijskog fonda. Samom provedbom projekta cilj je građane informirati i educirati o odgovornom postupanju s otpadom, dok je konačni cilj smanjiti količinu otpada koji se odlaže na odlagališta. Projekt ima Facebook stranicu koja je aktivna, znači sve aktivnosti su popraćene na toj stranici. Također imamo web stranicu www.vastum-separata.hr te aplikaciju na kojoj možete saznati gdje se nalaze reciklažna dvorišta i ostale druge korisne informacije. Nadareni učenici elektrosmjerova industrijske škole danas su se okupili u industrijsko-obrtničkoj školi Slavonski Brod. Povod međužupanijsko natjecanje u disciplini električne instalacije. Natjecanje se održava u sklopu projekta WorldSkills Hrvatska s ciljem promocije učeničkih kompetencija i strukovnog obrazovanja kroz natjecanje i smotre. Uz domaćina na natjecanju sudjeluju učenici elektrozanimanja iz 6 županija od Koprivničko-Križevačke do Vukovarsko-Srijemske. Ovo natjecanje je zapravo da se pogleda, da se vide vještine naših učenika trećih razreda koji su ili elektroinstalateri ili elektromonteri, odnosno elektromehaničari, gdje će oni na temelju sheme koju inače u praksi rade, dakle moraju znati pročitati shemu i po tome odraditi određenu instalaciju. Ovaj dio vještina je zapravo primjena teorije u praksi. Ultramaraton klub Mazator održava je svoju četvrtu međunarodnu polojsku ultru, koja je za razliku od prijašnjih godina ove bila službeno prvenstvo Hrvatske. Prvi godina trčalo se u vremenskom ograničenju od 6 i 12 sati da bi se u posljednje vrijeme trčalo na 50 i 100 km. Ukupno je u sve tri kategorije na 50 i 100 km te štafete nastupilo 150 sudionika koji su došli iz 4 zemlje. Na 100 km do naslova prvakinje Hrvatske kod žena došla je Veronika Jurišić koja je članica Zagrebačkog Sljemena. Njen klubski kolega, inače Brođanin Dejan Radanac, pobjedio na utrci na 100 km nakon što je postavio novi državni rekord s vremenom od 7 sati i 14 minuta. Je, istina je da drago mi je da je sve ostalo u gradu iz kojeg jesmo, živimo i treniramo i to je to. Jel. Rekord je tu, ostaje što bi se reklo u kući i to je najbitnije. Jel. Malo teže danas nego inače zbog nekih nepredviđenih situacija i uvjeta, ali tako se trke na 100 km, nikad ne znam šta će se dogoditi, trka dugo traje, ali uz šta god se dogodi gledate nekako da prođete smireno kroz to, sanirate štetu, izvučete najbolje što možete i eto, to je to.
Do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano vrijeme uz postupan porast na oblake. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 10 i 13 Celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep vam pozdrav.